Dobro vam večer, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobro došli u emisiju Pleter. Drago mi je što večeras mogu pozdraviti ustavnog stručnjaka Matu Palića. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledateljicama i gledateljima emisije Pleter. Vama je zasigurno gužva, svi sve žele znati, ali evo, zato smo vas i pozvali ovdje da pokušamo i gledateljima u konačnici približiti što je više moguće nekakvih stvari koje očito svatko tumači na svoj specifičan način. Pa evo, odmah na samom početku, tko može i smije tumačiti Ustav Republike Hrvatske? Kod nas je jedino državno tijelo koje je ovlašteno tumačiti Ustav Republike Hrvatske, Ustavni sud. Naravno, svako može pročitati što piše u Ustavu. Svako može na ovaj ili na onaj način tumačiti neku njegovu odredbu. To često rade i ljudi koji su u politici. Kod njih je problem taj što oni uvijek dozu svog političkog opredjeljenja dodaju kao primjesu u ustavnom tekstu, pa kao da malo naginju onom tumačenju koje njima politički odgovara iz ovih ili onih razloga, ali zapravo jedino tijelo koje je ovlašteno tumačiti Ustav Republike Hrvatske je Ustavni sud, a često puta zapravo i neki drugi ljudi, osim sudaca Ustavnog suda koji to radi donoseći svoje odluke, rješenja, upozorenja, ili ljudi koji su vezani za politiku bazično, pojedine odredbe Ustava u nekim konkretnim medijima i javnosti zanimljivim situacijama tumačimo i mi koji se bavimo ustavnim pravom, tumače i neki drugi ljudi koji se ne bave ustavnim pravom, ali su nekakvi politički analitičari i tako dalje. Jer vas zapravo ustavnih stručnjaka nema baš toliko puno u Republici Hrvatskoj. Da, nije velik broj. Ima, dakle, 4 pravna fakulteta u Republici Hrvatskoj i na svakom od ta 4 pravna fakulteta ima po nekoliko kolega koji se bave zapravo ustavnim pravom i mi smo formalno gledano zapravo ustavni stručnjaci. Zato vas naravno neki zovu, ali opet ima i onih koji vas ne zovu. No, ipak evo, koliko je važno da mišljenja ustavnih stručnjaka budu jednaka ili, možda nije dobra riječ, slična? Pa, kad gledamo s pozicije percepcije javnosti, idealna situacija bi bila kada između nas ne bi postojale nekakve razlike u tome kako se tumači pojedina ustavna odredba. Onda bi to za njih predstavljalo nekakvu sigurnost da ako svi ustavni stručnjaci misle da je to tako, onda sigurno je tako. Međutim, mi svi nismo jednaki i nismo, da tako kažem, isto posloženi. Jel? I između nas se ponekad, i to nije čest slučaj, jel? Mi se, mogu bi reći, aj sad da se matematički izrazimo, u 90% toga slažemo, ali ponekad postoji taj jedan rubni postotak u kojem neku ustavnu odredbu ne tumačimo na podjednak način. I onda se naravno može postaviti pitanje, javnosti može postaviti pitanje ili politika, zašto je to tako, da li neko tumači sukladno nekom svom unutarnjem svjetonazorskom konceptu i tako dalje. Recimo, jedna takva situacija je bila u vrijeme pandemije, kad je bila proglašena ona epidemija. Prvo je Svjetska zdravstvena organizacija proglasila pandemiju, pa i Republika Hrvatska epidemiju zarazne bolesti uslijed onoga koronavirusa COVID-19 i tako dalje. I tu je onda vlada osnovala onaj stožer, jel, koji je donosio dosta jake mjere ograničavajući prava i slobode koje su nama zajamčene Ustavom i postojale su nekakve razlike između kolega koji se bave ustavnim pravom oko toga da li su se te mjere koji su se donosile ustavno-pravno prihvatljive donosile na takav način ili je bila potrebna dvotrećinska većina zastupnika u Hrvatskom saboru da bi se takva ograničenja mogla donositi. Tu su bile neke razlike. Ali ako gledamo u nekom dužem vremenskom razdoblju, izuzev te situacije, relativno rijetko se događa da mi smo na suprotnim pozicijama o istom pitanju. Jedna od takvih situacija je i ova aktualna sada u Republici Hrvatskoj vezana za predstojeće izbore za zastupnike u Hrvatski sabor koji će biti održani 17. travnja ove godine i zapravo mogućnost i ulogu predsjednika Republike Hrvatske za aktivnim sudjelovanjem u tom izbornom procesu. Kako s aspekta da bi on možda bio kandidat na listi za zastupnike u Hrvatski sabor ispred koalicije političkih stranaka sa lijevog dijela spektra
ili da li bi on mogao sudjelovati u kampanji koja je počela i formalno, jel, nakon što je Državno izborno povjerenstvo u subotu, dakle, objavilo kandidacijske liste koje su pravovaljane. Po zakonu o izboru zastupnika u Hrvatskoj sabor formalno počinje kampanja, iako su zapravo političke stranke i prije već počele. Da, ali predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović se nije kandidirao, iako je s tim svojim istupom napravio popriličnu senzaciju, možemo to slobodno tako nazvati, od svoga istupa. I Ustavni sud se očitovao oko toga što je predsjednik Republike Hrvatske učinio. Je li po vama Ustavni sud bio dovoljno jasan? Meni je, kad sam pročitao to upozorenje koje su oni vrlo brzo donijeli, dakle reakcija je bila vrlo, vrlo brza jer se on zapravo prvo pojavio na preskonferenciji SDP-a koju je održao predsjednik SDP-a Peđa Grbin. Onda je on tada kraj njega zapravo i Peđa Grbin ga je predstavio kao kandidata za premijera. Jel? To je bio petak. Dan nakon toga on se pojavio u stranačkim prostorijama SDP-a. Oni su imali nekakva svoja stranačka tijela. Sad to glavni odbor SDP-a bio ili neko drugo tijelo. Uh-huh. Suštini to nije bitno. Dakle, predsjednik Republike je došao u jednu političku stranku i tamo članovima i dužnosnicima te političke stranke zapravo obznanio svoje političke ambicije, nove, drugačije. Dakle, on je nakon nešto više od 4 godine mandata otkrio da više ne bi htio biti predsjednik Republike, nego da bi htio postati predsjednik Vlade Republike Hrvatske i onda je on to priopćio, ponovio zapravo tu svoju političku, novo otkrivenu političku ambiciju i članovima njegove matične stranke SDP-a, jer je on zapravo bio i član SDP-a i predsjednik SDP-a. On je morao po sili Ustava izaći iz SDP-a, jer on kad je izabran za predsjednika Republike ne može ostati član političke stranke, jer je prema našem Ustavu predsjednik Republike neutralno stranački opredjeljena osoba. Dakle, on ne može ni formalno biti član neke političke stranke, niti smije svojim javnim djelovanjem, istupom, govorom, postupcima pokazivati da je on sklon ili blizak nekoj političkoj stranci. Koliko god su svi ljudi koji obnašaju dužnost predsjednika Republike i obnašali su zapravo prije njega, imaju svoj neki svjetonazor. Međutim, predsjednik Republike Hrvatske je predsjednik svih građana bez iznimke. Znači li to da je zapravo, da bi bilo, ajmo reći, to po Ustavu, treba onda, na primjer, otići i na događaj od HDZ-a, od Mosta i od svih zapravo političkih stranaka? Nigdje. On u biti predsjedniku Republike nije mjesto na bilo kakvim stranačkim događanjima. Dakle, ako vi imate nekakvu stranačku aktivnost, kažu da je Kolinda išla. U političkoj stranci nije to potpuno jednaka situacija. Dakle, ako imate stranačku aktivnost koju obavlja HDZ, SDP, Domovinski pokret, Most ili neka stranka, tamo dolaze članovi političke stranke, ljudi koji su simpatizeri te političke stranke ili ljudi koje zanima što će tamo biti, što će se tamo događati i tako dalje. Predsjednik Republike je vanstranačka osoba. I on u biti tamo jednostavno nema šta tražiti. On samom svojom prisutnošću i pojavom na takvom mjestu zapravo javnosti šalje poruku da se on na neki način stranački i politički opredijelio, a to nije njegova zadaća. Jer on po ovlastima koje ima i u ovom sad vidimo procesu, dakle, kad se Hrvatski sabor raspušta, pa on određuje datum održavanja izbora, on saziva sabor na prvo zasjedanje, on povjerava mandat za sastav vlade onoj osobi koja uživa povjerenje većine svih zastupnika u Hrvatskom saboru i na koncu on donosi rješenje o imenovanju predsjednika vlade. Dakle, on je jedna točka sustava koja bi trebala se i to tako i u krajnjoj liniji u Ustavu je izrijekom navedeno. Dakle, brinuti i skrbiti za usklađeno i redovito djelovanje tijela državne vlasti, neovisno o tome, jel, koja je stranka na vlasti. Jel. Mi sad imamo trenutno situaciju da je sabor raspušten, HDZ je na vlasti već 2 mandata, poslije 17. travnja možda će opet HDZ ostati na vlasti, možda će doći neka druga politička stranka i ne može predsjednik Republike koristiti svoj ustavni položaj za ostvarivanje svojih političkih ambicija. To je u krajnjoj liniji jasno rekao Ustavni sud. On je rekao da se on ne može kandidirati, dakle ne može biti kandidat, ne smije sudjelovati u kampanji ako ne podnese ostavku. Ako podnese ostavku,
onda zapravo je on u istoj poziciji kao bilo koji drugi građanin u Republici Hrvatskoj, da se pojavi na skupu SDP-a, da iznosi program, da biračima daje nekakva obećanja, što inače političare rade u razdoblju neposredno prije izbora, da li umirovljenicima ili nekom drugom ili trećem, to je sasvim svejedno. Dakle, ustavni položaj predsjednika Republike je jasan i Ustavni sud je to jasno dao do znanja. Moram spomenuti gledateljima koji nas možda i ne prate od prve sezone, ali ovo je sada već i druga sezona emisije Pleter. Vi ste bili među prvim gostima u prvoj sezoni emisije Pleter. Prigoda je bila upravo Božićni ustav Republike Hrvatske. S tim smo naravno i željeli dati do znanja i gledateljima koliko je važno da se poštuje i uvažava prije svega Ustav Republike Hrvatske. Evo, kada pogledate vi sada sav svoj period vašeg djelovanja, vašeg rada, od vašeg u konačnici i studiranja i svih onih stručnjaka koji su stariji od vas, koje ste imali prilike upoznati, učiti od njih i tako dalje, sjećate li se vi da je bilo ovakvih možda primjera, čudnih primjera gdje se tražilo ovako nešto uopće od Ustavnog suda? Jel postoji tako nešto ili je tu zapravo Zoran Milanović bio prvi? Ovo je apsolutno presedanska situacija. Dakle, mi smo imali do 2000. godine u Ustavu Republike Hrvatske, tom Božićnom kojeg ste spomenuli, je bila formulacija kako predsjednik Republike ne može obnašati ni jednu drugu javnu ili profesionalnu dužnost osim stranačke. Tako je pisalo. Znači, može ostati na stranačkoj dužnosti i nakon što je izabran na mjesto predsjednika Republike. Ali 2000. godine to osim stranačke je izbačeno iz ustavnog teksta u sklopu jedne šire promjene Ustava Republike Hrvatske i od tada više on ne može ostati član političke stranke ili postati član političke stranke za vrijeme obnašanja mandata. I mi smo imali predsjednike Republike Hrvatske koji su dolazili iz različitih dijelova političkog spektra. Ne znam, Kolinda Grabar-Kitarović je postala predsjednica Republike uz podršku HDZ-a i nekih drugih stranaka. Ivo Josipović uz podršku SDP-a i Ljevice i tako dalje. Međutim, oni su prije toga i Stjepan Mesić i tako dalje. Oni su ipak uspijevali zadržati koliko su mogli u tim svojim petogodišnjim mandatima tu svoju poziciju, iako su oni navijali u sebi možda za, ne znam, Ivo Josipović za SDP, a Kolinda Grabar-Kitarović za HDZ, ali oni u svom djelovanju za vrijeme dok su obnašali dužnost nisu tako otvoreno pokazivali sklonost jednoj političkoj stranci. Tu je zapravo Zoran Milanović napravio jednu presedansku situaciju. Dakle, ponovo se počeo ponašati kao što se ponašao ranije dok je bio član i predsjednik SDP-a. Izašao je potpuno iz tog svog ustavnog okvira i to se dogodilo dva dana za redom. Ustavni sud je reagirao čim je taj vikend prošao. I onda zapravo se opet može naravno postaviti pitanje u kojoj mjeri je ovo što on radi sada, jer on je vrlo često prisutan u medijima i tako dalje, da li on tim svojim ponašanjem i postupcima nakon što je Ustavni sud mu, ajmo tako reći, dao žuti karton, jel, upozorio njega i SDP. SDP je tu ipak malo reterirao. On nisam baš toliko siguran. Da li je ta njegova retorika, ono što on govori u javnom prostoru, što je naravno, obzirom da je u pitanju predsjednik Republike, itekako medijski popraćeno, ide direktno protiv upozorenja Ustavnog suda ili on tu nešto kao pleše po rubu. Jer od tog upozorenja Ustavnog suda na ovamo on se pojavio više puta u medijima, s tim da moramo reći kako je Ustavni sud rekao da ne znači da on ne smije ništa govoriti. Dakle, on je predsjednik Republike i on ima pravo komentirati i neke političke teme koje su u Republici Hrvatskoj, što je on u biti činio i prije nego što su se Sabor raspustio i prije nego što je on donio odluku o raspisivanju izbora. Dakle, njemu Ustavni sud nije oduzeo pravo govora, nego je poanta u tome da on ne smije sebe predstavljati kao kandidata za premijera. Dakle, njemu je zabranjeno da govori ja ću biti premijer, a on to radi. A može li se reći da predsjednik Republike Hrvatske se ne ponaša u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske? Pa naravno da se ne ponaša. Jer mi smo imali dva njegova postupka. Jedan dolazak na preskonferenciju
kad smo svi saznali, osim onog uskog kruga ljudi oko njega koji su to znali, ali su držali u tajnosti, dakle, hrvatska javnost, u najširem smislu riječi, je saznala da bi on trebao postati predsjednik vlade ako SDP pobjedi. Drugi postupak je bio dolazak u stranačke prostorije. I onda je došlo upozorenje Ustavnog suda i mi neku bitnu promjenu u njegovom ponašanju nismo mogli uočiti. Jel? Mislite li da on ima nekog svog ustavnog stručnjaka koji ga savjetuje? Ne vjerujem. Ja vjerujem da u njegovom uredu postoje ljudi koji su tamo diplomirani pravnici i koji imaju nekakvog pravnog iskustva i znanja i tako dalje. Meni on nije ostavio dojam osobe koja bi poslušala tuđi savjet. Pogotovo kad je u pitanju ta interpretacija Ustava. On je i pravnik, jel? I on misli da u biti način na koji on to tumači je takav da bi on to mogao i onda zapravo vidimo kako izgleda njegov, da tako kažem, obračun sa svima koji misle drugačije, a malo ko se bavi ustavnim pravom je rekao da je on u pravu. Zapravo niko u Republici Hrvatskoj. Ja bi sad mogao nabrajati poimenično, ali nema potrebe. Nas jedno 7-8 koji smo politički gledano, neki smo bliže lijevom dijelu političkog spektra, neki smo bliže desnom dijelu političkog spektra, smo svi rekli istu stvar. Isto su rekli i suci Ustavnog suda, pa čak i ovi koji nisu glasali za, oni su u ovom bitnom dijelu da ne može biti kandidat i sudjelovati u kampanji rekli da je to tako. Nego ovima koji su bili protiv je sporno bilo da li je trebalo donijeti upozorenje, što je Ustavni sud napravio, ili je bolje bilo donijeti odluku. To je jedan bio razlog. I drugi razlog je bio, nekim sucima je zapravo zasmetalo da se SDP-u ograničava političko djelovanje, time zapravo što im se uskraćuje mogućnost da njega, dok je na dužnosti, jel, predstavlja kao svog premijerskog kandidata. Iako zapravo, da gledateljima objasnimo, evo, kako sam ja to shvatio, a vi ste tu naravno prije svega stručnjak, da imamo onakav predsjednički sustav kakav smo imali još u vrijeme Božićnog ustava, onda bi ovo sve bilo okej. Na neki način, uopće Ustavni sud reagirao, jer kao što sam rekao... Možda zapravo ljudi su zbunjeni, ljudi su navikli na doktora Franju Tuđmana, našeg prvog hrvatskog predsjednika, i tad se jedno moglo, a sada se više zapravo drugo to ne može. Do 2000-te, to sad mogu ponoviti, u Ustavu je pisala rečenica prema kojoj predsjednik Republike može zadržati stranačku dužnost. I pokojni predsjednik Tuđman, osim što je bio predsjednik Republike Hrvatske, je bio i predsjednik HDZ-a. Znači da je bio na stranačkoj dužnosti. Ako je neko predsjednik neke političke stranke, sad je li to HDZ ili neka druga, to u suštini nije važno, onda se taj na toj aktivnostima tih stranak, te stranke pojavljuje. Ako oni predstavljaju kandidate u nekoj izbornoj jedinici, on tamo dolazi. Jel? On sudjeluje u stranačkom radu. Međutim, kad je Ustavom definirano da to više ne može tako, onda ni Stjepan Mesić, ni Ivo Josipović, ni Kolinda Grabar-Kitarović, ni Zoran Milanović u prve 4 i nešto malo preko 4 godine mandata to ne radi na takav način. I onda zapravo neposredno prije nego što će se raspustiti Hrvatski sabor, odnosno neposredno nakon raspuštanja Hrvatskog sabora, isti dan kad donosi odluku u kojem definira da će izbori biti u srijedu 17. travnja ove godine, zapravo je on podijelio sa najširom javnošću, sa svima onima koji su ga izabrali za predsjednika, da on zapravo ne bi htio više biti predsjednik Republike, nego želi biti predsjednik vlade. I sad smo trenutno u ovoj situaciji jedne čudne kampanje, jel? Da. U kojoj zapravo se gleda i promatra što on to radi, na koji način on postupa. Postavljaju se pitanja hoće li Ustavni sud opet na neki način reagirati, što uopće Ustavni sud može temeljem Ustava i Ustavnog zakona o Ustavnom sudu. I to ćemo sad, kako stvari stoje, izvjesno gledati sve do 17.4. kad se završi glasanje. A onda, ovisno o izbornom rezultatu, ćemo opet možda naći se u nekim drugim situacijama. Ali evo, zanimljivo je to što sam pročitao izjavu profesora emeritusa Sveučilišta u Zagrebu, Branka Smerdela. Evo, ja ću doslovce pročitati. Ne može se sve regulirati. Ustav nije priručnik. Ustav sadrži načela koja se onda, poštujući pravila tumačenja Ustava razvijena praksom, mogu stručno procjenjivati. Kako vi gledate na to? To je tako, to je točno. Dakle, Ustav kao propis
je zamišljen da on da nekakav okvir unutar kojega se ponašaju tijela državne vlasti kad konzumiraju svoje nadležnosti. Predsjednik Republike, Vlada Republike Hrvatske, Hrvatski sabor, sudovi i to je to. Dakle, to nije priručnik u ovom smislu kao kad kupiš nekakav električni uređaj pa uz njega dobiješ upute za upotrebu i tamo sve piše. I nema ni jedne situacije koja tamo nije opisana kako se nešto koristi, koje dugme treba stisniti i tako dalje. Ustavi su dizajnirani za ljude koji funkcioniraju racionalno. Kad vi imate nekoga, nije sad, ne apostrofiram direktno na Zorana Milanovića, nije sad to bitno, jel? Ako vi imate nekoga ko iskače izvan tog okvira, ko funkcionira na neki svoj poseban način, ko ponekad ide i protiv i tako dalje, onda zapravo nije jako jednostavno odmah iznaći rješenje kako riješiti taj problem. Jel? Dakle, on je dizajniran za normalno, redovno ponašanje, za ljude koji funkcioniraju razborito, jer mi smo u biti od samog početka u ove situacije, dakle od njegovog od trenutka kad je on postao predsjednik Republike, tada je HDZ bio na vlasti, u tom periodu te kohabitacije. Kohabitacija je situacija kad je većina u Saboru iz jednog dijela spektra, a predsjednik Republike iz drugog. Dakle, birači, ajmo tako reći, ne stave sva jaja u istu košaru. Nego podršku kad je u pitanju Sabor daju jednima, a za predsjednika Republike biraju nekog drugoga. I mi smo takvu situaciju kohabitacije imali ranije. Nije ovo prvi put. Da. Sjećamo se Mesića i Sanadera, na primjer. Tako je. Da. Ali mi nismo nikad imali ovakvo stanje u Republici Hrvatskoj da je taj odnos na relaciji predsjednik Republike, predsjednik Vlade zapravo bio do te mjere opterećen nekakvim osobnim animozitetom, da zapravo nema komunikacije. Gledajte, nije moguće da su se Mesić i Sanader baš u svemu slagali. Ali mi nikad nismo znali oko čega se oni ne slažu i kako su oni taj svoj prijepor riješili. Mi danas, i zapravo jedan duži vremenski period, imamo situaciju u kojoj postoji neslaganje između predsjednika Republike i premijera. I retoriku, retorika je na razini pa onak neke gostione u nekom zabačenom selu. Ili, na primjer, evo, vaši studenti prilično, da, tako komunicirati kulturom, na pravnom fakultetu. Ne. Normalno da ne smije. Znate li možda nekog profesora kod kojega se smije tako komunicirati? Ma gledajte, to je jednostavno izostanak neke kulture ponašanja koju nosiš od kuće. Nosiš od kuće, a stvar je tim gora što se radi o ljudima čiji glas se čuje na razini cijele države. Dakle, ako ti kao predsjednik Republike za suce Ustavnog suda kažeš da su oni gangsteri. To je jako ozbiljno. Pazite, to nikad ni jedan predsjednik države Europske unije nije rekao za suce nekoga suda. Gledajte, oni su za njega gangsteri jer su donijeli upozorenje koje je u skladu s Ustavom. S druge strane, Vrhovni sud Republike Hrvatske je potvrdio presudu protiv HDZ-a kao političke stranke. Niko iz te stranke nije rekao da su tamo lopovi i kriminalci od sudaca u tom sudskom vijeću koji su to odlučili. Dakle, mora postojati poštivanje institucija države. Jer ako vi imate institucije koje podrivaju druge institucije na takav način, retorikom i tako dalje, kako će onda povjerenje u Ustavni sud, u Vrhovni sud imati građani koji žive u Republici Hrvatskoj? Jer gledajte, ako predsjednik Republike za suce Ustavnog suda kaže da su gangsteri, to je katastrofa. Da, zapravo ispada da mi onda svi to možemo reći. Pa jasno, a zašto jer ne bi? Predsjednik pa je rekao. Mislim. Ali ako je to rekao predsjednik Republike, dakle koji predstavlja sve građane, jer on nije zadovoljan time kako su oni nešto protumačili, to onda znači da, šta to znači? Da neko ko je osuđeni ubojica može osporavati presudu suda koja je utemeljena na dokaze. Nema, tu smo mi zapravo nazadovali kao društvo. Ozbiljno smo nazadovali kad su u pitanju nekakvi demokratski standardi. Ne može se
u javnom nastupu... Trebali se onda, evo sada kada ste već to spomenuli, možda u budućnosti, kada budemo imali novi saziv Hrvatskog sabora, poraditi možda na nečemu po pitanju Ustava, pa možda nešto ubaciti u Ustav što do sada nemamo, jer zapravo ali vidimo sad neke situacije koje očito Ustav nije predvidio. Da, ali gledajte, mi recimo imamo, Hrvatski sabor je donio etički kodeks. A taj etički kodeks koji je jako dobro i lijepo napisan, sad nedavno je i etičko povjerenstvo koje je oformljeno vezano za ove izbore za zastupnike u Hrvatski sabor donijelo etički kodeks. Etički kodeks vam su nekakva pravila pristojnog ponašanja bez ikakvih sankcija. Uh-huh. I, gledajte, kod nas je mentalitet takav, ako me nećeš kazniti, ako napravim nešto što ne smijem, onda o mom raspoloženju ovisi hoću se ja na takav način izražavati ili neću. A to onda apsolutno šalje totalno krivu i lošu poruku kompletnoj hrvatskoj javnosti. Jer bez obzira na to ko za koga navija ili ne navija, to su individualne aspiracije političke, javnost u Republici Hrvatskoj putem medija zapravo prati što rade političari. Pogotovo kad govorimo o predsjedniku Republike ili ne znam, predsjednik vlade ili predsjednik parlamenta ili zastupnik u saboru. Dakle, to nije načelnik neke male općine koja se sastoji od tri sela, pa oni kad hoće i njegov glas neće nigdje čuti. Pa u osnovi ne, ali ovi ljudi kad nešto kažu, to dopre do svakog televizora u Republici Hrvatskoj. Da. I do svakog portala. I može utjecati na pa utječe zapravo na stav. Jer gledajte, ako vi ljudima ogadite politiku, ako vi prikažete da su tamo sve kriminalci, lopovi i tako dalje, gangsteri, ne znam. Uh-huh. Gledajte, u suci Ustavnog suda nisu političari. A ovdje je tim je licemjernija takva konstrukcija zbog toga što ljudi koji su glasali za to upozorenje su tamo došli jer ih je nominirao Zoran Milanović. Dakle, on je tada bio predsjednik SDP-a. Da, zapravo, na 8 godina se biraju ustavni suci. Tako je, njihov mandat je 8 godina. Izlazi 7.6. I neki od tih ljudi, ja sad neću po imenice imenovati, ali u krajnjoj liniji to su bili ljudi koji su u nekom trenutku obavljali, imali neke političke funkcije u SDP-u i u vlasti. Dakle, imamo bivšeg predsjednika Hrvatskog sabora među sucima Ustavnog suda, koji je bio član SDP-a. Imamo zastupnicu koja je bila član SDP-a. Jel? Imamo jednog od ranije, što je bio iz jednih ranijih saziva Hrvatskog sabora, među sucima Ustavnog suda, čovjek koji je isto bio član SDP-a. I onda čovjek koji je imao određenu ulogu u tome da baš ti ljudi dođu, jer se ne slaže s njihovim stajalištem, njih naziva gangsterima. To je sramotno. Onda ispada kao da su oni njegovi gangsteri, a nisu, mislim. Pa ispada da u biti oni ne bi bili gangsteri da su odlučili onako kako on očekuje. Uh-huh. Međutim, sudac Ustavnog suda treba glasati prema tome kako je njegovo shvaćanje prava i Ustava, a ne kako je shvaćanje prava i Ustava nekog političkog dužnosnika, kogod taj bio. Ali već sada kada spominjemo suce Ustavnog suda u Republici Hrvatskoj, 7. lipnja njima izlaze mandati, koliko je dobro što mi, evo, u ovom posljednjem sazivu Hrvatskog sabora, koji je raspušten, a koliko loše, to što ipak nismo izabrali nove. Jer mnogi suci 7. lipnja napuštaju svoje urede, odlaze. Mi ne znamo kada će se vlada sastaviti ovoga trenutka. Zapravo ne znamo ništa kako će biti. Možda nitko neće moći sastaviti vladu i i takva mogućnost postoji. Postoji. A što onda ako ne budemo imali ustavne suce? Dakle, u Ustavnom sudu ima 13 sudaca. Za njih 10, a to je velika većina od ukupnog broja, mandat 8-godišnji ističe 7.6. ove godine. Ustav predviđa rješenje situacije ako se ne bi izabrali novi suci Ustavnog suda do tog datuma. Uh-huh. Hoće li se izabrati ili neće, teško je prognozirati, jer kao što ste i sami malo prije rekli, ne znamo kakav će biti izbor, kako će završiti izbor i hoće li se formirati nekakva većina, hoće li biti nekakvih problema sa formiranjem vlasti. Jer Ustavni sud je sad nešto što političare ne zanima. Oni su u kampanji, zanima ih samo izborni rezultat i zanima ih samo tko će se s kim dogovoriti da može formirati vlast. Na tome je fokus. Ustavni sud nije tema, da tako kažem, odnosno nije u fokusu. A zapravo bi trebalo biti. A mogo je biti ranije. Odnosno, sad, Ustav kaže ako se do isteka mandata ne izaberu novi ustavni suci, onda se njihov mandat produžava za 6 mjeseci. Mm-hmm. Dakle, postoji izlaz i odgoda
na još 6 mjeseci, dakle do 7.12. ove godine, a tek ako se ni do tada ne bi izabrali, jel, onda zapravo Ustavni sud više ne može funkcionirati, jer Ustavni sud veliku većinu odluka donosi na sjednicama, a za odluku na sjednici je potrebno minimalno 7 glasova. Znači do 7.12. nećemo sigurno imati ustavnu krizu. Nećemo imati ustavnu krizu, s tim da naravno bilo bi apsolutno dobro i korisno za Ustavni sud, pa ako hoćemo i za Hrvatsku, da se u tom nekom predstojećem vremenskom razdoblju, nakon što se provedu izbori, nakon što hrvatski narod odluči kom će dati većinsku potporu, kad se formira, dakle, konstituira prvo Hrvatski sabor, formira vlada, izabere predsjednik vlade i ministri i tako dalje. Kad stvar krene, ono što bi se reklo, od početka, onda zapravo nema nekakvih posebnih prepreka da se počnu pregovori o tome kako izabrati novih 10 sudaca Ustavnog suda, jer tu moramo uzeti u obzir jednu činjenicu da se ti suci biraju dvotrećinskom većinom glasova. Koliko je kompliciran uopće takav način izbora ustavnih sudaca i općenito uvjeti za izbor ustavnog suca, ali ne može svatko postati ustavni sudac? Ne može. Gledajte, uvjeti nisu neki sad big deal, da tako kažem. Dakle, sudac Ustavnog suda može biti bilo koji sudac nekog drugog suda, bilo koji odvjetnik, bilo koji državni odvjetnik. Može biti osoba koja je, recimo, završila pravni fakultet, ima 15 godina iskustva radnoga i ništa drugo. Jel? Ili može biti osoba koja ima doktorat pravne znanosti i određeni broj godina radnoga iskustva. Dakle, nije znači, pravnik iz općine se može kandidirati, na primjer? Može, ako je nakon što je završio fakultet, ima radio 15 godina na pravnim poslovima. Pravosudni ispit? Nije uvjet. Nije ni uvjet pravosudni ispit? Ne. Zanimljivo. S tim što pravosudni ispit imaju odvjetnici suci, državni odvjetnici, jer su ga morali položiti. To da bi bili uvjet, odvjetnici. Tako da. Je. Ali recimo možete imati, ovo što ste vi spomenuli, pravnika iz ne znam, neke općine koji nije polagao pravosudni ispit, jer mu nije trebalo za ono što je on radio. Ona koji ima 15 godina radnog iskustva može se kandidirati, ako dobije potporu, postaće sucem Ustavnog suda. Ta dvotrećinska većina... A nije li to ipak malo čudno, ali jako puno pravnika je reklo da je položiti pravosudni ispit, na primjer, jako teško, da to nije ni malo lagano. A gledajte, Ustavni sud nije sud kao drugi sudovi što su. Jer oni u biti ne donose presude. Znate, vi presudu dobivate u okviru redovnih i specijaliziranih sudova. A Ustavni sud vam obavlja čitav niz drugih poslova koji nisu presude u tom smislu riječi, ne znam, da li je zakon u skladu s Ustavom ili nije. To je stvar tumačenja Ustava i zakona. To direktno neke baš jake veze sa pravosudnim ispitom nema, jer pravosudni ispit je drukčije koncipiran. On je uvijek za neku konkretnu situaciju, za neki slučaj. Ono što se pojavi pred sucem, ono što je predmet u uredu odvjetnika ili nešto što je spis u državnom odvjetništvu. Jel? Ovdje je druga je vrsta pravnih pitanja o kojima se odlučuje kad se vodi postupak pred Ustavnim sudom. Iz nekog razloga nisu birani novi suci Ustavnog suda. Naime, predsjednik Ustavnog suda je 7.12.2023. godine, dakle prije 4 mjeseca, malo sad će biti 4 mjeseca za par dana, obavijestio predsjednika Sabora da ističe mandat sucima Ustavnog suda, međutim, ništa se dalje nije dogodilo, odnosno nije pokrenut postupak izbora sudaca Ustavnog suda. Moja nekakva pretpostavka zbog toga što su, možda je bilo nekakvih razgovora, ne znam, nagađam, jer ne kontaktiram sa strankama iz Hrvatskog sabora u tom kontekstu, možda su nešto malo počeli o tome razgovarati, pa su onda zaključili da bi bolje bilo da se to ostavi i da se to obavi poslije izbora, jer tu vladajuća većina nije dovoljna. Mora postojati kompromis između, ajmo sad reći pojednostavljeno, HDZ-a i njegovih partnera i SDP-a i nekih njegovih partnera, da se postigne ta dvotrećinska većina, jer bez dvotrećinske većine je nemoguće izabrati suca Ustavnog suda, tim više što je glasanje tajno. Dakle, suci Ustavnog suda se ne biraju na način da predsjednik Sabora kaže predlažemo Jozu Jozića za suca Ustavnog suda i onda oni stisnu ono svoje dugme i onda se na ekranu pokaže koji je kandidat dobio. Znači, onda bude zapravo šarolik. I tu je znači tajno glasanje. Svaki zastupnik na listiću zaokruži nekog od kandidata i ubaci listić u kutiju i onda kad se prebroji, da bi neko postao sucem Ustavnog suda, mora dobiti tih 101 glas. I tu vi zapravo nemate u klasičnom smislu stranačku stegu.
Aha. Dakle, može predsjedništvo stranke donijeti odluku da će podržati nekog za suca Ustavnog suda. Ali jedan zastupnik iz te stranke ili dva ili tri mogu reći sam sebi, ma neću ga zaokružiti baš. Zanimljivo. I niko ne može utvrditi ko je izdo. Odnosno, ko je glasao na drugačiji način. Može bi tako bilo zanimljivo i svo drugo glasanje imati u Hrvatskom saboru, jer zapravo... Da, to bi otežalo i usporilo. Da, usporilo bi, ali možda bi bilo nekih iznenađenja. Pa moguće da bi bilo iznenađenja. Da. Planirate li vi možda u daljem razvoju vaše profesionalne karijere kandidirati se, aplicirati ili već što je najbolje reći za suca Ustavnog suda? Pa gledajte, sad kad bi ja rekao da to mene ne zanima, ja ne bi bio iskren. A ne funkcionira na takav način. Zato sam je pitao planirati, ali nisam rekao sad novio, nego možda za 8 godina opet, sve ne znamo. Okay. Vidjet ćemo sve u perspektivi. Meni je tu, s jedne strane, profesionalne, to je nešto što je privlačno za nekog ko se bavi ustavnim pravom. S druge strane, ja imam nekih obiteljskih elemenata koji me odvlače od toga da ja živim ili sam 5 dana u tjednu ili 4 dana u tjednu u Zagrebu, a to je činjenica da imam 2 malodobne djece. Uh-huh. I meni neko vrijeme koje bi proveo s njima veće predstavlja zadovoljstvo nego proučavanje da li je neki zakon u skladu s Ustavom ili nije. Da, tu smo ipak jedan i drugi isti. I meni je draže biti s malodobnom djecom. A pitao sam vas ovo pitanje upravo iz razloga zato što vi jeste u javnosti poznati, vi ste i dosta medijski eksponirani, mnogima ste davali izjave, uistinu nastojite ispraviti puno puta neke krive drine koje se često i pojave u konačnici u hrvatskim medijima. Jel valjda netko tumači bez da pita stručnjaka na svoj način nešto? Pa to nije ništa sporno. Nekad ljudi iz različitih političkih stranaka ponekad oni pitaju nešto. Uh-huh. Jel? Ali to vam je najčešće na način, bude i drugčijih situacija, ali da bi najsretniji bili da se slažete s njihovim tumačenjem. Dakle, ne pitam za mišljenje i savjet pa da mi kažeš što misliš, nego bilo bi super da mi daš argumente za ovo što ja mislim da je točno. To je recimo jedna situacija. A ponekad da baš ono nije siguran ili sigurna, pa pita kako bi ovo možda bilo bolje nešto urediti. Jel? Ali to nije neka česta pojava, to se relativno rijetko događa, barem se meni relativno rijetko događa. Zapravo bude izazova. Bude. A koji su vam bili onako najveći izazovi kao profesor Ustava? Je bilo nekakve onako baš izazovne situacije? Meni je najveći izazov ne u ovom dijelu komentara političkih događanja, da li nešto ustavno u ponašanju, ne znam, predsjednika države ili nekog drugoga iz tog političkog spektra i tako dalje. To mi nije nešto. Meni je uvijek u glavi, uvijek postoji jedna bojazan koja nije vezana za taj dio mog posla, nego je vezana za studente i ispite. Dakle, da mi se nikad ne dogodi da mi padne neko ko zna za babarem. To mi je važnije. A ovo, da li je neko od njih iskočio iz okvira svojih ustavnih ovlasti i tako dalje, o tom mogu i drugi voditi brigu, da tako kažem. Da, katedra na kojoj ste vi je uistinu zanimljiva i naslijedili ste joj uistinu i od uvaženog ustavnog stručnjaka, profesora Lauca, tako da nije bilo koliko, evo ja znam i koliko sam čuo, nikada prigovora ni na gospodina Lauca, ni na vas, zapravo uistinu je ono, po ustavu, što bi se reklo. Da, pa mi nastojimo normalno obaviti sve ono što je naša zadaća na fakultetu i u odnosu prema studentima. Specifičan je predmet ustavno pravo, zbog toga se tako događa da svako malo se u medijima neko od ustavnih stručnjaka o nečemu oglasi, jel? Ali to je zbog predmeta, nije zbog toga što neko od mojih kolega koji rade na pravnom fakultetu je manje stručan u svom području ili sam ja veći znalac, uopće se ne radi o tome. Nego jednostavno teme u javnom prostoru su bliže ustavnom pravu nego velikoj većini drugih pravnih grana. A koliko je važno da upravo vi koji ste, evo, konkretno ustavni stručnjaci sa vrhunskim kompetencijama, znanjem, vještinama, ali vi u konačnici i dalje učite, vi niste prestali učiti, da zapravo vi budete upravo ti prvi, imate vi i drugih kolega, koje će zapravo netko iz medija, posebno iz mainstream medija, nazvati i pitati prije nego što izađe sa nekom vijesti u javnosti. Jer zna se dogodi da mediji naglo izlete, nikoga ne prozivamo naravno, i onda što se dogodi? Stvori se pomutnja u javnosti. A to vam je način rada pojedinih medija. Neki žele što prije izaći sa nekom informacijom, s nekim stavom o nekom događaju. Mm-hmm. I onda
u tom vremenskom tjesnacu se može dogoditi jedna takva situacija. Nekad se dogodi da netko od medija moguće i zove nekog od kolega ili mene, mi možda smo na predavanju, a on mora završiti tekst. Ja, kao što sam vas ja zvao, pa ste bili na predavanju. Bilo je tako. Ja se u tom trenutku ne mogu reći studentima, sačekajte, sad ja trebam nešto reći za, ne znam, neki mediji, a vi sad pamtite zadnje što sam rekao, pa kad ja se s njima porazgovaram, onda ću se ja vratiti vama u dvoranu i vama nastaviti predavati gdje sam stao. To naravno nema smisla i vjerojatno zbog želje da se što prije nešto objavi, da što prije se dođe do klikova i tako dalje, jel, dođu i takve, jel, situacije. Iako relativno često se kolege pojave u medijima i tako dalje, otkomentiraju nekakvu situaciju, a bit će toga sad još čim završe izbori. A jesu li vas i studenti na predavanjima ispitivali što profesore, što se tu događa, je li to u redu? Ne baš. Zašto? Šta se boje? Pa ne znam, evo da vam budem iskren, nemam pojma. Nadam se da neki koji će pogledati današnju emisiju da će vas onda pitati drugi put nešto. Jel dobro je nekada da i vas malo studenti ispitaju? Pa njima je zapravo najlakše, jer oni me ne moraju zvati telefonom. Ne moraju čekati da se javim kad zovu, imaju me tamo odmah pri ruci, što bi se reklo. Ali evo, kada smo i kod studenata o kojima se često nedovoljno govori, općenito mladim ljudima se nedovoljno govori koliko bi se možda trebalo govoriti, imaju li danas, evo, kada pogledate današnji studenti, veće mogućnosti od, na primjer, vas, koji ste nekad davno isto bili studente? Mislim da je ipak njima nešto lakše nego što je bilo vama starijim generacijama. Nije njima ništa posebno lakše. Postoje neke male razlike u konceptu studija i studiranju, jel? Uh-huh. Ali njima je puno bliže i dostupnija tehnologija s kojom mi nismo imali toliko doticaja. Dakle, njima je sve u najkraćem vremenskom roku dostupno preko interneta. Uh-huh. Jer u vrijeme kad sam ja išao na faks, to je bilo puno, puno drugačije. Jel? Morali ste iskopirati, otići do prijatelja, odnijeti mu skriptu, a ovaj si pošalje skriptu. Tako je. Oni su svi na pametnim telefonima, umreženi, povezani, vrlo brzo razmjenjuju informacije. Predmeti su im jednosemestralni, dakle oni mogu prije ići polagati ispit ako su se pripremili, ne moraju čekati nekakav, ne znam, lipanj ili srpanj i tako dalje. S te strane im je bolje posloženo što se tiče koncepta studija. S druge strane, to kompletno okruženje u kojem one žive je puno zapravo izazovnije nego što je bilo naše. Situacija uopće, jel, i u Hrvatskoj i u svijetu zbog niza različitih razloga je dosta izazovna, postoje neke neizvjesnosti i tako dalje, sve to dopire do njih jer su im informacije zbog pametnih telefona, interneta i tehnologije jako dostupne i oni bi zapravo u tom nekakvom drugačijem i novom okruženju trebali zapravo se posvetiti svom faksu, ići na predavanja, polagati kolokvije, pisane ispite, usmene ispite i tako dalje. S tim da naravno, kad sam ja išao na fakultet, pravo je trajalo 4 godine, sad traje 5. Ali ipak, znaju i oni da im neće te društvene mreže i one vijesti. Nećemo ni reklamirati društvene mreže, ali neće im to riješiti ni ustav, ni kazneno, ni obiteljsko pravo. Ali evo, baš zanimljivo je to što je vaša doktorska dizertacija bila naziva Izborni sustavi i hrvatska iskustva njihove primjene. Pa to sad već ima dosta godina kako ste radili tu doktorsku dizertaciju. I sad kada pogledate s ovim vremenskim odmakom, je li se naš izborni sustav možda malo poboljšao tog vremena ili je ipak ostao na mjestu ili možda nazadovao, ne znam? Pa neka poboljšanja se jesu dogodila od tada. Uh-huh. To je činjenica, međutim postoji i prostor za dodatna poboljšanja. Recimo, tad kad sam ja pisao doktorat, nije postojalo preferencijsko glasanje na izborima za zastupnike u Sabor. Dakle, mogao si glasati za listu da li neke stranke ili koalicije ili neke neovisne liste. E, poslije je uvedeno to da možeš, ako ti preferiraš na listi stranke X nekog konkretnoga, njemu dati preferencijski glas. To je recimo jedan mali korak, da tako kažem, u pravome smjeru. Međutim, ostalo je još dosta toga što bi se moglo doraditi i poboljšati i kad je u pitanju zakon kojim se uređuje izbor zastupnika u Hrvatski sabor, ali i ovi ostali, i zakon kad je u pitanju su lokalni izbori, izbor za predsjednika, recimo imate zakon o izboru predsjednika Republike, jako star zakon, tamo imate jednu formulaciju koja kaže da novi predsjednik stupa na dužnost zadnji dan mandata starog.
E sad, to znači da na jedan te isti dan su obojica na dužnosti. Ovo mandat nije završio, ovaj je stupio na dužnost. Znači, ima stvari koje bi trebalo popraviti, to je jedan mali samo detalj koji sam ja sad izdvojio, jer mi je pao na pamet, ali moglo bi se poboljšati, što je, treba kroz izborno zakonodavstvo nastojati poticati veću izlaznost birača na izbore. Mm-hmm. Dakle, nije dobro da nam je izlaznost 50%. Svaki drugi je bio na izborima, a ovaj koji je mogao nije izašao. Taj dio treba popravljati. Kako? Načina ima različitih, neki su spominjali i mogućnost uvođenja elektronskog glasanja. To sam vas htio pitati, to je upravo zanimljivo, je li mnogi gledatelji su i govorili o tome upravo u onoj kontakt emisiji koju vodim i uređujem TV Replici, da bi bilo dobro imati elektronsko glasanje, zašto mi ne uvedemo to. Zapravo, koliko je to po vama teško i je li tako nešto uopće moguće izvedivo u nekoj bliskoj budućnosti? Moramo reći prvo činjenicu da i dalje jako puno hrvatskih državljana ne koristi ni e-građani. Da i dalje, nažalost, jako puno naših sugrađana, ali imamo jako puno starije životne populacije među nama, nisu informatički pismeni. Nemaju računala, nemaju laptope i tako dalje. Neki su, naravno, počeli koristiti pametne telefone. A i vratimo se opet na ono bitnije od svega toga. Što bi se sve trebalo zakonski izmijeniti, promijeniti, nadopuniti da bi uopće to bilo onda u konačnici moguće? To je jedno rješenje, zapravo to je korištenje suvremene tehnologije kakva postoji u svijetu, jel? U svrhu poboljšavanja izbornog procesa. Kad je elektronsko glasanje u pitanju, najdalje u tome otišla Estonija. Od svih država tu radijusu 4-5 tisuća kilometara, oni nema vrste izbora koji se tamo provode da ta mogućnost ne postoji. S tim što kod tog elektronskog glasanja zapravo najveći izazov je kako onemogućiti nekome da utječe na te glasove. Hakeru, da tako kažem. Pa ili možda tata kaže svojim tek punoljetnoj djeci, nećeš ti meni glasat za ove, glasat ćeš ti za ove, ali ti jasno pod mojim si krovom. Da. Mislim, vratimo se na naš mentalni sklop u Hrvatskoj. Dakle, tu je ključan taj dio da se ne kontaminira, da vjerodostojno sve bude, da niko nema mogućnost upliva. Ovaj argument koji ste vi naveli da jedan dio, ne mali dio naših sugrađana nisu informatički pismeni na taj način da bi se, ne znam, koristili sustavom e-građani, pa ga ne koriste. Mi smo imali mogućnost, recimo, popisa stanovništva putem interneta. I jedan ne mali broj naših stanovnika se putem interneta popisao i to su službeni podaci koji postoje kod nas objavljeni na stranicama Državnog zavoda za statistiku. Mislim da bi o tome trebalo ozbiljno razmisliti. Ovaj argument mi štima da neki stariji neće to koristiti, ali ok, oni ako žele glasati mogu otići na biračko mjesto. Mislim da bi kad je u pitanju elektronsko glasanje trebao ipak malo biti veći fokus na mlađu populaciju. Oni koji su zapravo s mobitelima u ruci na dnevnoj bazi, oni bi tu vrlo lako i vrlo jednostavno... Da bi nam se izlaznost povećala. Jer sada uglavnom mladi ne idu na izbore, idu uglavnom starije. Najmanje idu na izbore, a na njih se najduže odnose odluke ovih koji su stariji izabrali. Jel? To je taj jedan apsurd u biti da neko ko je u visokoj životnoj dobi, ko možda, mislim, nikom ne želim zlo, ali neće dočekati kraj mandata onoga kog je zaokružio, će discipliniraniji biti u izlasku na izbore, a ovi mladi koji će duže osjećati posljedice tih odluka, njima se taj dan nije dalo, ili su njima oni svi zapravo isti, ili će naći već neki razlog zašto nisu odvojili tih, a sad koliko traje, ovisno o tome ko gdje stanuje, do odlaska do biračkog mjesta. Možemo reći slobodno da je sve unutar nekih pola sata, lagano hoda, susrećeš nekog prijatelja, popričati, možda vidjeti bivšu susjedu ili... Bilo što drugo, da. Ali evo, spomenuo bih i to da ste vi 5. veljače 2021. godine odlukom Hrvatskog sabora postali član Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav iz reda javnih, znanstvenih i stručnih djelatnika. Koliko se zapravo pita upravo vas iz znanosti, vas stručnjake, za sve one odluke koje se donose u Hrvatskom saboru? To je, pitali vas se uopće? Da, pa mi u biti u tom Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav, osim mene, tu je još bilo i pet ostalih kolegica i kolega koji su bili
to mi kažemo takozvani vanjski članovi. Nas je izabrao Hrvatski sabor, mi tamo imamo se pravo javiti za riječ, nešto reći, odkomentirati i tako dalje, ali nemamo pravo glasa. Dakle, pravo glasa u odborima saborskim imaju isključivo saborski zastupnici. Dakle, mi možemo nešto reći u smislu da sugeriramo što bi trebalo promijeniti i tako dalje, ali ne možemo ništa poduzeti da ako je nešto loše formulirano, to ne ode dalje u proceduru. Dakle, možeš reći šta imaš i ok, oni ako su se dogovorili dignu ruku i to ide dalje. Prije su, nekad ranije, su vanjski članovi odbora za Ustav i drugih odbora u Hrvatskom saboru imali pravo glasa i onda se zapravo događala ta situacija da nekad oni poremete jer se s nečim ne slažu i onda su se zapravo političari dogovorili da treba im uzeti pravo glasa jer nije njihova svrha da poremete postupak donošenja zakona. Ima to neke svoje logike i tako dalje, jer nije u krajnjoj liniji ista pozicija, ne znam, Mate Palića koji je sa pravnog faksa tamo izabran i neko koji je bio na izborima i dobio je povjerenje birača na izborima. On ipak neki legitimitet od strane birača ima, ja imam ovaj neki stručni. Ali Sabor je političko tijelo, a mi nismo politički dužnosnici. Kad govorimo o postupku donošenja zakona, svi oni završe pred različitim odborima. Tu i tamo nekad se nešto uspije malo popraviti u toj fazi prije donošenja. Najčešće je to tako da zapravo zastupnici u Hrvatskom saboru vrlo disciplinirano podržavaju prijedloge koje šalje vlada. Ne petljaju se previše. Znači, tako je kako je zapravo. Bude rasprave, ali na glasanju su za. Ali obližimo se i kraju naše večerašnje emisije i moram vas pitati, evo, koliko znam i vi i ja smo vjernici. Pa evo, ja, malo me ova iskreno biskupska konferencija i ovo sve što se dogodilo, to me onako malo zbunilo. A i mnoge druge je to zbunilo i to se na razne načine tumači da se nije trebalo tako, neki kažu da se trebalo tako. Kako vi zapravo na to gledate? Evo, sa stručne strane, ne sa one nekakve, ajmo reći, ljudske ili kao Mato Palić, nego kao stručnjak. Pa tu pravno nema ništa sporno. Dakle, mi smo mogli čuti neposredno nakon što je ta izjava bila prenesena u medijima, kako je Hrvatska sekularna država i tako dalje i da zapravo crkva onda, zato što je Hrvatska sekularna država, ne bi smjela ništa reći nego isključivo se baviti svećenici misom, pričesti, ispovjedi, bolesničko pomazanje, ići na sprovode i to je to. To jednostavno tako ne funkcionira. Ali nije to apsurdno zapravo, ali imali smo situaciju upravo kod priznavanja Republike Hrvatske koliko je ključnu ulogu odigrao sam Vatikan i Katolička crkva. Ali gledajte, kod nas vam je sve to, sve te izjave su, one su uvijek politički inficirane. Recimo, 97. godine je Josip Bozanić rekao grijeh struktura. Bilo je jako jasno na koje se to strukture misli, jer tada na vlasti je bio HDZ. Niko iz lijevog dijela političkog spektra nije rekao, a Josipe, Hrvatska je sekularna država, nemoj ti to govoriti. Znači, kada im govore nešto sad, što njima imamo, odgovara... Pa to je to licemirje. E sad, kad je u toj izjavi, od koje se najveću pozornost je zapravo ovaj dobio dio kojim se mediji ga prikazuju kako se odnosi na poštivanje Ustava i zakona u kontekstu toga što radi Zoran Milanović i odmah čelnici onih stranaka koje su u koaliciji s SDP-om, uključujući predsjednika SDP-a, govori Hrvatska je sekularna država i tako da. Pa čekajte, ako je sad sekularna, zašto nije bila sekularna 97. Ili ako je Bozanić bio kritičan prema HDZ-u, zašto ovi ne smiju biti kritični prema nekom drugom? S tim da niti Bozanić tada, niti ovo je komisija Justicia Pax, dakle to nije 50 biskupa, nego ta jedna cjelina unutar Hrvatske biskupske konferencije je iznijela nekakav stav koji bi trebao biti nesporan, samo razumljiv. Ako vam neko kaže da treba poštivati Ustav i zakon, a vi ste protiv toga i tražite argument u Ustavu, jer je Hrvatska sekularna država, to onda nešto krivo to znači. Da, zapravo, jer budimo iskreni, većina hrvatskih državljana, tako se barem govori, ali opet većina se deklarira kao vjernici. U toj izjavi se spominje i korupcija koja se baš ne veže za
neke male političke stranke, ima ih i u većim i tako dalje. Dakle, uvijek se tu gleda selektivno. One dvije rečenice mi se ne sviđaju i to ću kritizirati. I to ću izvući, kažem, da. Tako da. Je. Ali imali smo situaciju. Grijeh struktura, s tim da grijeh struktura nije to Bozanić izmislio. Ta formulacija i ta grijeh struktura je nešto što je jedan raniji papa u jednoj svojoj enciklici naveo. I onda je to Bozanić uzeo u hrvatskom kontekstu 97. godine. Jel? Dakle, tad je to bilo okej. Okay. Sad ovo što bi se moglo eventualno asocijativno povezati sa tim kandidatom za premijera ljevice, sad nije okej. Okay. A kako? Znači, malo je to onako klimava konstrukcija. Crkva reagira onda kad smatra da treba reagirati. Da li je mogla i trebala nekad prije, može se o tome razgovarati. Jel? Ali da je ovo sad neka kardinalna pogreška, znači, ipak nije. Ne vidim. Koja bi zapravo bila evo i vaša poruka biračima? Pa, obzirom na činjenicu da mi od uspostave suverene Hrvatske države živimo u višestranačkom sustavu, da za sve one koje interesira politika u nekom kontekstu i koji bi htjeli utjecati na to tko će voditi državu u narednih 4 godine, prvo i osnovno je izaći na izbore i glasati. Dakle, to je minimum minimuma odgovornog građanskog ponašanja, ne prepustiti drugima da umjesto vas donose odluke. Znate, ima oko tih izbora i sudjelovanja, ne sudjelovanja na izborima, različitih izreka. Jedna od njih je koja kaže da ove loše političare izaberu i dobri ljudi koji ne glasaju. Zanimljivo. Da. I definitivno, evo. Hvala vam na vašem gostovanju, poštovane i drage gledateljice i gledatelji. Zahvaljujem se što ste nas večeras pratili. Naravno, veliki pozdrav svim gledateljima i gledateljicama Osječke televizije i radio televizije Herceg Bosne. A mi se vidimo, gledamo naravno i sljedeći petak u 20 sati. Doviđenja.